kaže Ibn Tejmije, ponovit ću ono najvažnije odavdje, uzvišeni nas obavještava da su postali kafiri nakon svog imana i pored toga što su rekli da su izgovorili kufr ne vjerujući u njega i da su to izgovorili u šali i zabavi. Pa je Allah pojasnio da je ismijevanje Allahovim ajetima kufr i to neće učiniti osim onaj koji je svoja prsa otvorio ovim riječima, riječima kufra, da u njegovom srcu bilo imana, spriječio bi ga da izgovori ove riječi. Čitam pogledom, jeli, riječ Ibn Tejmije i prenosim i na stanje zakonodavaca i sudija nevjerničkim zakonom. Ibn Tejmije kaže, uzvišeni nas je obavijestio da su postali nevjernici nakon svog imana, iako su rekli da su izgovorili kufr ne vjerujući u njega i da su izgovorili u šali zabav. Ja kažem, Allah nas je obavijestio da su ovi koji sude zakonu Allahovog zakona postali nevjernici nakon imana ili bez njega ili nakon njega ili nemavši ga prethodno, iako su rekli da su izgovorili kufr ne vjerujući u njega. Iako neki izgovori da oni sude, a ne vjeruju u dozvoljenost suda tim zakonom. Pa kaže da u njegovom srcu bilo imana, spriječio bi ga da izgovori ove riječi. Ja kažem da u njihovom srcu, srcu zakonodavaca i sudija zakonom i Allahov zakona, ima imana, to bi spriječilo da čine to djelo suđenja. Ponavljam, Mezmul Fetava, 7. tom, 220. stranica.